Jedna mora izaći, mora izaći. Evo, ne učitujemo. Nema veze, uvijekajte sam ljepati, evo Mirjana uvijekajte. Evo, ja i Mirjana. Ajde, može jedna dođa. Kao sam ne bih možda. Ajde, da ti dođa, šta se bojiš? Ajde, ajde Dora i ova mala djeca. Ajde da nam popravi. Ajde, Vedrana, šta se bojiš? Vedrana, kako neće, Vedrana naša. Ajde, dođa. I mi imamo jednu foto. Sad opet, tamo me sam. Gotovo. Sljedeće društvo koje će nam se predstaviti je kulturno-umjetničko društvo Miklavuš, koje kaže... Kulturno-umjetničko društvo Miklavuš osnovano je prije 8 godina. Oformili smo glazbenu, folklornu i pjevačku skupinu, te započeli sa radom malog folklora. U kulturno-umjetničkom društvu Miklavuš aktivno djeluje 40 odraslih i 30 mladih folkloraša. Koreograf i mentor kulturno-umjetničkog društva je profesor Đuro Bek, voditeljica je Jadranka Grabar, voditelj tamburaške sekcije je Robert Grabar, a predsjednik kluba je Miroslav Lazar. U svom radu nastojimo njegovati običaje našega kraja. Za ovaj program ćemo se predstaviti sa spletom izvorno zabilježenih pjesama slatinskog podravskog kraja pod nazivom Kad pjevaju miklevuški momci, igra srce naših i djevojci. Pa predstavimo se kulturno-umjetničko društvo Miklavuš. Oh!